Bok, ok, može li komentar na zadnji izjave Ivana Leke da nije došao promovirati mlade i trenirati juniore? Jasno je, želim raditi sa najboljima, ali ovo dijelo je kao traženje alibija i podcjenjivanje igrača i nogometne škole. Posao Hajdukovog trenera u i svih trenera u hnl u obuhvaća promoviranje juniora, je stvarno moguće da Leko nije znao gdje dolazi? Pa evo, pitanje tako kako je, mm, kažem, jako puno je tih pitanja, najviše tih pitanja, pa ajmo se do teme izjava Ivana Leke. Pitanje tako odgovor će biti takav kakav je. Mislim da je to malo neizvučeno iz konteksta, jer nije izvučeno iz konteksta. Da. On je to rekao u tom integralnom obliku. Evo Grgo istina, odgovorili smo mu na pitanje. Mislite li da se mediji namjerno prave glupi izvlače neki neizjave iz konteksta? Mislim da to nije izvučeno <laughs> iz konteksta, ali nije on mislio u smislu u ne želim da mi igra Luka Vušković sutra ili da mi igra Marko Capan, nego je bilo ono jebote, pa nisam doveden u ovim da bi Marko Capan bio bolji, nego da bi osvojio lik. Ja sam siguran da je on doveden da bi svoju ligu, da je to bio njegova vizija, da je to bila Jakobušićeva vizija. E sad, je li to bila realnost ili nije? O tom potu. Jesu li realnost izjave? Ajde, kad smo se već dotakli izjava. Je li realnost izjava mi ćemo dovoditi igrače koje ne treba guglat strance koje ne treba guglat Ja tebi, kad dan danas, popis, 11 startera, za Union Berlin prošlog vikenda. Prosječan Hrvat, katolik, muž, sve šta je. Alkoholičar. Alkoholičar, hdz Hrvat. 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 Jednu riječ. riječ. Hrvat. Koliko će znat tih igrača? Šta znači neguglabilni igrač? Šta to znači? Hrvat. Ok, ne, ne, on je rekao, on je rekao, dovodit ćemo Hrvat, bla, bla, bla igrače koje ne treba googlat. Strance koje ne treba googlat. Svi stranci koji dolaze u HNL se googlaju. Teofil kad je došao u Dinamo, 200 nastupa u Ligu 1, 50 nastupa u Premier Ligi, ozbiljan, ozbiljan igrač. Tip koji gugla. Kad je Fero došao u Hajduk, moj češće gleda, šta je došao, ko si ali o tome se radi. Znači ta priča, mi moramo dovesti igrače koji... Šta ćeš dovesti? Kevina De Bruyne. Dovest ćeš igrača koji vrijedi x broj novaca, amo reći da je x broj novaca 250 ili 300 tisuća eura godišnje plaće i nadat se da će ti taj igrač isporučiti nešto u rangu 700 tisuća. I da ćeš ga za dvije godine ako se nađe mogućnost prodat, ako se ne nađe mogućnost, je bi ga otpisat ćeš mu ugovor. Mislim, je to loš pristup. Je to je ono što ljudi vole čut. E, to je druga stvar. I treća stvar. I prva stvar. zapravo. Prva stvar je ono šta ljudi žele čuti. Dobro. Ljudi žele čuti. mi smo hajduk, mi ćemo dobiti strance koji ne traži guglat Nećeš. Nećeš, prijatelj, ne, volio bi ti to, ali nećeš, da. volio bi ja to. Pa zašto ja ne bih gledao malo Kevina De Bruyne u Hajnu? To bi bilo dobro. To bi bilo tako dobro. E, ali postoji realan razlog zašto se to neće dogoditi. Tako i ovim postoji realan razlog. I sad da se vratimo na, na, izjavu Leke, ja mislim da je Leko talentiran trener. Ja mislim da je on dobar trener. Ja sam fan njegovog ludi. Igraću s tri natrag i ne. Doveden sam da igram s tri natrag igrač. igraću. I gori će sve i igraću. Nema štopera leko, nema veze. Ja se spusti na stoper. Super, ja to volim. Ja to cijenim kod drugih trenera. Meni je Roger Schmidt treća najdraža osoba na svijetu. Kreteni. Ali ima svoj neki uvjerenje i gura Eee to mi se sviđa kod leke on isto gura posao je li on uvjeren da može s hajdukom svoj naslov vjerojatno je bio uvjeren sad nešto manje Do. sad nešto manje a zašto jer je došao nepripremljen u hajne. i nije prva osoba koja to radi nije prva osoba ja znam nekoliko naših trenera koji rade vani nekoliko ljudi koji rade s njima u stafu svi oni misle da su u igra penzionerski nogomet to nije isti. I onda te neke stvari koje Leko sad mora pregrmit da bi došao u situaciju da posloži stvari su ove koje Sopić radi u, u, Gorici. A šta će taj pršir, pa nek igra malo deset. Ma ne može igra deset, koji šestice, igra zadnjeg veznu, ostaje ga na zadnjem veznu. Ništa, stajale su Leki za Hajduk Rajit, ljudi koji smo radili pripremu za Kino kad je išao. Možda bi bolje je bilo. Ne znam, baš bili bilo bolje, ali ja imam osjećaj da nije to samo lekim problem. Da to više naši trenera tako smatra. On je profesionalni trener, on u Kini ima, uh, kad je bio u Kini, on ne može pratiti šta se događa u Hainel. On ne može pogledati pet utakmica Hainel ili tri utakmice, Čovjek ima svoj posao. Naleti na tri utakmice godišnje. Da, i taj posao se odvija u istom trenutku kad se odvija i o pa, to, to je to.